Zahvaljujem što ste došli danas na ovu presicu kako bi naše građane na području županije, a i šire, upoznali o trenutnoj epidemiološkoj situaciji na području Herceg-bosanske županije. Što se tiče epidemiološke situacije, do ovog trenutka možemo reći da je stanje stabilno. Do sada imamo testirani 113 osoba, od toga je 29 pozitivni. Nažalost, protekle dana imali smo jedan smrtni slučaj, znači vezano za pojavu koronavirusa. Što se tiče mjera koje je donosio stožar civilne zaštite, sve mjere su i dalje na snazi. Iskoristit ću ovu priliku pa pozvati sve naše građane sa područja županije da se i dalje pridržavaju mjera stožara civilne zaštite. Ujedno se zahvaliti svima njima jer proteklo je već mjesec dana od kad su mjere na snazi i zahvaljujem se što se u velikom broju pridržavaju sami mjera. Također ima i onih koji se ne pridržavaju mjera. U protekli periodu svjedoci smo kako je lijepo vrijeme da se ljudi okupljaju na izletištima, po lovačkim kućama, po selima, po kućama. Pa ovaj put molim i te koji se ne pridržavaju mjera da shvate ozbiljnost ove situacije i da se pođu pridržavati mjera. Ovo nije borba protiv koronavirusa, samo stožera, samo policije, inspekcije, liječnika i svi ostali koji se pridržavaju mjera. Ovo je borba svi u nas. Ovu bitku možemo dobiti samo ako svi skupa budemo disciplinirani i pridržavali se mjera koje su na snazi. Što se tiče stanja dezinfekcije, prošli put smo najavili da je na području naše županije, da će biti na području naše županije u razdoblju od 9. do 13. trajanja dezinfekcija svih općina, odnosno grada Livna, i mogu reći ovdje da je to uspješno napravljeno. Također od strane Uprave civilne zaštite proteklih dana izvršena je donacija zaštitne opreme svim na području našeg, na području županije, svim domovima zdravlja. Tako da su domovi zdravlja dobili višekratna zaštitna odjela, dobili su rukavice, maske, naočale i što se toga tiče, možemo reći da je stanje sad po domovima zdravlja, opreme i bolnice zadovoljavajuće. Ja bih u uvodu toliko rekao. Sad bih zamolio ministricu Vasiliju Broćeta, nakon toga doktoricu Dijanu Mamić, da je ona napravi kratki uvod, a nakon toga ako ima pitanja, stojimo na raspolaganju. Toliko, hvala. Ministrice, izvolite. Dobar dan, pozdrav svima. Pa, drago mi je da se mogu danas obratiti ovdje vama medijima i reći da, s obzirom da smo prvi slučaj imali zabilježen 4. a danas je 16. da je stanje stvarno ono pod kontrolom, jer smo imali samo dva slučaja hospitalizovana u Mostaru, što je stvarno najveći uspjeh. Znači, većina naših zaraženih pozitivno su u kući i bez nekih većih simptoma i bez problema. To je stvarno najveće, ono, znači nemamo tih problema. Druga stvar koju bi ja volila ovdje danas s vama podijeliti s vama, iako još nije donijeta odluka na vladi, je mjesto za izolatori. Znači, naredbom kriznog štaba, federalnog kriznog štaba, trebali smo obezbijediti dodatni prostor za, pošto su bolničke kapacitete ne samo u našem kantonu, nego u svim kantonima mali, prema očekivanjima za broj oboljelih. Mi smo onda lutali tražeći hotele, neke hostele, ali na kraju je ipak rješenje će nam biti prostor u našoj županijskoj bolnici koji ćemo staviti u funkciju samo za izolatorij za pozitivne na COVID. Da li još... Karantena? Karantena je određena, da. Karantena je mjesto hotel Bakus sa 27 soba. Znači, mi smo se isto tu ispred vlade potrudili, mada je tu bila preporuka sportske dvorane i to, ali 28 dana treba neko biti u karantinu i to je mjesto gdje smo obezbijedili najbolje uslove za sve ljude koji dođe unutar kantona. Juče je bilo 12 ljudi koji su dobili rješenje od federalnog ministra Vjekoslava Mandića. Dobro jutro, ja vas pozdravljam. Ja ću se nadovezati na našeg predsjednika i na ministricu zdravstva. Znači, ponovit ću da je epidemiološka situacija na našoj županiji stabilna.
nešto pogoršana, znači 28 pozitivnih u 113 urađenih testova. Ono što, iako se broj povećao evo, od naše posljednje pres konferencije, nas raduje, odnosno ne zabrinjava činjenica da su svi slučajevi povezani, odnosno da se radi o jednom klasteru i za sve pozitivne osobe mi možemo naći poveznicu, znamo kako je taj put infekcije išao. Sve osobe koje su bile u rizičnim kontaktima stavljene su pod nadzor, odnosno nalaze se u samoizolaciji, redovito kontaktiramo s njima i stvari su pod kontrolom. Također ohrabruje i činjenica da sve osobe koje su zaražene COVID-om, odnosno koronavirusom, odnosno oboljele od COVID-a, su osim osobe koja je u težem kliničkom stanju, nalazi se u KBC Mostar i još jedna osoba također srednje teška, ostali zaraženi su svi sa srednjom, odnosno lakšom kliničkom slikom i imamo, mogu slobodno reći, polovinu ukupno zaraženih koji nemaju nikakvih simptoma. Znači oni su potpuno asimptomatski i otkriveni su ne na osnovu kliničke slike, nego su otkriveni kao kontakti prvo zaraženih. Evo, znači za sada situacija je dobra, mogu reći na županiji odlična, u Livnu malo lošija jer su svi slučajevi potvrđeni na području općine Livno, dok u ostalim gradovima, odnosno općinama naše županije nemamo niti sumnjivih za sada, niti potvrđenih slučajeva. Nekoliko testiranja je bilo obavljeno ispred Doma zdravlja Tomislavgrad jer se postavila sumnja da bi se moglo raditi o infekciji koronavirusom, međutim za te osobe pokazalo se da su rezultati bili negativni, što naravno što nam je naravno na naše opće zadovoljstvo. Ovom prilikom evo ja bih se još osvrnula na i na naše građane. Većina ljudi se ponaša disciplinirano, slušaju se smjernice, preporuke struke, naredbe kriznih stožera i federalnog i našeg županijskog stožera. Međutim, u kontaktu sa i razgovoru sa Upravom za inspekcijske poslove i policijom znamo da ima i kršenja samoizolacija, da se pojedini građani ne pridržavaju mjera, upravo ono što je premijer rekao, da se okupljaju na izletištima, proslavljaju rođendane, idu u kućne posjete i to saznajemo, ja osobno saznajem iz kontakata koje tražim od zaraženih osoba, naknadno mi daju informacije da su se družili, što je stvarno neprimjereno, jer onda ne možete očekivati pomoć zdravstvenog sustava, znači ni zdravstveni sustav nema čarobni štapić koji bi to riješio. Ovim sam htjela reći, ako se svi ne budemo ponašali u skladu sa pravilima, onda će nam ova cijela situacija trajati još dugo vremena. Znači, ono što bi najbolje bilo, da se svi mi 14 dana stavimo u izolaciju, onako kao da smo svi oboljeli od koronavirusa, da nigdje ne hodamo bez potrebe i da provedemo vrijeme u svojoj kući, znači da taj izolacioni period jednostavno prebrodimo, ja sam uvjerena da bismo ovu priču vrlo brzo završili. Također, što želim naglasiti jeste ono što sam primijetila na terenu, a želim reći javno, da su pojedine osobe koje su zaražene koronavirusom, odnosno potvrđene, stigmatizirane u ovoj sredini. Znači da kruže razne priče, da su ljudi izloženi pritisku. Izbilja, mislim da ćete se složiti sa mnom da za tako nešto nema potrebe. Svi mi smo u riziku, znači svako ovdje od nas prisutan i naši slušatelji i gledatelji koji će gledati ovu preskonferenciju, znači mogu danas ili sutra oboliti od infekcije i trebaju se staviti u položaj tih osoba kako bi im bilo da ih susjedi, prijatelji i cijeli grad osuđuje. To je respiratorna infekcija koju svi mi možemo pokupiti bilo gdje, znači sad ovdje na ovom mjestu, u trgovini, u kontaktima sa drugim ljudima, prema tome mislim da za to nema potrebe. Hvala vam. Može pitati? Može. Se vas pričam.
kakva je tamo situacija, pošto je tamo jedno očito žarište. Tako je. I evo informacija također koja kruži da su svi zaposlenici Zavoda za zdravstveno osiguranje testirani, da tamo je izbila isto također. Ovako, mi imamo tri obitelji registrirane upravo u selu Smričani i znači one su poveznica sa prvo zaraženim. To se upravo desilo, obitelji su kontaktirale međusobno iz prijateljskih ili rodbinskih razloga i desilo se to što se desilo, oni su svi pod kontrolom. Znači, ali i mi smo išli s jednim prijedlogom da preko kriznog stožera da se selo Smričane stavi u jedan određeni karantin upravo zbog tih kontakata i zbog druženja, da evo ne bismo dozvolili da se infekcija širi u druga sela ili općenito na prostor naše općine pa i županije. Drugo pitanje. Da, tu imamo osobu koja sticajem okolnosti radi u Zavodu za zdravstveno osiguranje i mogu reći otvoreno da u Zavodu za zdravstveno osiguranje nema nikakve epidemije. Bliski kontakti osobe koja je potvrđeno pozitivna su testirani, znači ovih dana i rezultati koje smo dobili su negativni. Strah od svih koji organiziraju zaštitu, pa i kod nas da virus ne uđe u zdravstvene ustanove u staračke domove. Da. Kakva je situacija kod nas, ima li zaraženi u zdravstvenim ustanovama i na koji način ste iskontrolirali, jeste li, hoćete li situaciju u staračkim domovima da ne bude kasno ako ne smijete? Ovako, postoje smjernice, znači u tom slučaju kako se trebaju ponašati zdravstveni radnici, a zdravstveni radnici su i u staračkim domovima konkretno. Velika je stvar očuvati zdravstveni sustav upravo od unošenja infekcije i zdravstveni radnici jako paze na to, znači preustrojili su svoje objekte, odnosno institucije i županijsku bolnicu i domove zdravlja na način da se strogo kontrolira ulazak u ustanove. Jer zaražavanje zdravstvenog osoblja naravno povlači mnogo toga za sobom, prije svega zato što osobe koje bi potencijalno bile zaražene, znači moraju u samoizolaciju 15 dana i to je veliki problem, a i sami znamo da zdravstveno osoblje je deficitaran kadar. Tako da je cilj u cijeloj ovoj borbi, znači ne samo kod nas, nego i cijelom svijetu, očuvati upravo zdravstveni sustav i ne samo radi osoblja, naravno, nego i radi pacijenata koji leže tu. Staračke domove, oni se ponašaju i trebaju se ponašati, jer je i to jedan vid zdravstvene ustanove, znači pogotovo što znamo da su smještene osobe starije životne dobi, obično su to kronični bolesnici i osobe koje trebaju tuđu pomoć i njegu, tako da i starački domovi su dužni postupati po protokolima zdravstvenih ustanova i strogo kontrolirati ulaske u te institucije. Ja znam da su već na početku provođena ovih mjera. Ono što se, s čim se prvo krenulo je upravo zabrana posjeta, znači da se ne dozvoli unošenje virusa u samu instituciju. Spomenuli ste mogućnost karantena za selo Smričani. Da. Ko donosi tu odluku i hoće li biti? Evo, to pitanje možda, to je bio prijedlog struke, a na to pitanje možda bi bolje odgovorio predsjednik vlade. Evo, možda samo za vas jedno pitanje. Može. Povećali ste broj testiranja ova zadnja 2-3 dana. Tako je. To sad neki novi smjer u kojem se ide ili to onako došlo po defaultu? Nije novi smjer, znači testiranje smo povećali upravo zato što se povećao broj kontakata rastom broja pozitivnih slučajeva. I koliko danas očekujete? Danas očekujemo 10-ak. A imamo znači 10-ak rezultata, a jutro će biti testirano 11 ljudi. Znači još prošle nedelje je prijedlog struke bio da se selo Smričani stavi u izolaciju. Nismo mogli naći neko zakonsko utemeljenje za tu odluku i onda smo juče ispred Ministarstva rada i zdravstva tražili mišljenje od federalnog ministarstva koji je bio predlagač zakona o zaštiti od zaraznih bolesti. Dobili smo odgovor gdje možemo donijeti mi kao vlada na osnovu člana 49 zakona o zaštiti građana od zaraznih bolesti da se selo stavi u izolaciju. Znači to će danas biti razmatrano u toku dana, vjerovatno na sjednici vlade. Ministrice, može odmah jedno pitanje. Zašto je upravo još uvijek nedostaje pojedinim zdravstvenim ustanovama? Evo, prije 2 dana sam bio u Drvaru, to je slučaj i u Domu zdravlja u Drvaru.
Vjerujte, znači dok je usvojen budžet na Skupštini Herceg-Bosanske županije, krizni štab, znate kako funkcionira krizni štab zdravstva, tu su svi direktori zdravstvene ustanova i rekli smo sve što vam treba na papir, idemo tražiti zajedno dobavljača. Ništa nije povoljniji položaj nekog drugog doma zdravlja u odnosu na dom zdravlja Drvar. Znači, ako dom zdravlja Tomislavgrad ima neke maske ili neku dodatnu opremu za borbu protiv koronavirusa, to su sve neke donacije ljudi koji su prijatelji doma zdravlja Tomislavgrad. Inače, sve jedna nabavka za sve jedan dom zdravlja, uključujući bolnicu, ide zajednički. Znači, ispred kriznog štaba, svi kome šta treba, tu je da zajedno nabavimo. Jeste. Podjela je već bila. Prije dva dana ovi se žele kako nemaju običnih maska. Evo, ja ću odgovoriti na ovo pitanje. Znači, oprema stiže. Mi smo u prošli vikend dobile, počeću od briseva, kupili smo 1500 komada, isporučeno je 1000, na 500 još čekamo, znači to je sa stvar dobavljača. Došlo je 600 briseva iz Federalne uprave za civilnu zaštitu, znači u tom dijelu smo odlično pokriveni i to je velika količina koja će stvarno biti dostatna u narednom periodu. Ova ostala oprema, znači koja je naručena putem Ministarstva zdravstva, ona pristiže, jer vrlo je teško od dobavljača naći. Vi znate da je globalna pandemija, znači i druge zemlje, znači puno bogatije od Bosne i Hercegovine, teško nabavljaju opremu jer se ona nabavlja u Kini. Ništa u biti zdravstvenim ustanovama za početak za ne fali. Znači svi imaju dovoljno i zaštitnih odjela, imaju dovoljno rukavica. Ono što je najdeficitarnije su upravo maske koje ih jednostavno teško nabaviti na tržištu. Čak i ove obične kiruške maske, a da ne kažem ove maske FFP2 i 3 koje služe koji u biti nose ljudi koji su direktno u kontaktu sa potvrđenim slučajevima. Evo, mi smo u tijeku, znači ono što je ministrica rekla, ono što ima Dom zdravlja Livno i Dom zdravlja Kupres, Tomislavgrad, otprilike su takve količine i u Domu zdravlja Drvaru. Dva pitanja za vas. Evo, samo da odgovorim za ovu opremu, što znači, ja sam već bio rekao da je od strane Federalne uprave civilne zaštite došla oprema za domove zdravlja i to količina, znači svaki dom zdravlja na području naše županije dobio je višekratna zaštitna odjela, 8 komada, zaštitni rukavica 600 komada i zaštitni naočala 38 komada. Pored toga, naša civilna zaštita je podijelila još dodatno 700 zaštitnih rukavica te oko 420 zaštitnih maski, što po općinama, što gospodarskim subjektima tu na području županije. Je li bilo kakve pomoći od strane kantonalne vlade ovim općinama, odnosno zdravstvenim ustanovama? Mi smo tu donijeli odluku prije nekih 10 dana o potpori raspodjela sredstava vezano područje zdravstva, gdje je išao 1 000 000 maraka, od toga je 500 000 maraka. Meni se ostavio za nabavu zaštitne opreme za bolnice, domove zdravlja, 20.000 maraka je išlo za plaćanje PDV-a Domu zdravlja Livno, jer su nabavili novo vozilo hitne pomoći, a ministarstvo je preuzelo obvezu da plati PDV na to, a ostatak iznosa, znači 500 000 maraka, je raspoređeno što bolnice, što domove zdravlja, vezano za plaće djelatnicama, a koji smo preuzeli obvezu po kolektivnim ugovorima. I plus ono što imamo 500.000 maraka još iz tekuće pričuve, također je predviđeno za borbu protiv koronavirusa. Koliko ljudi je ostalo bez posla? Prema podacima onim što imamo od strane Zavoda za upošljavanje, do sada je negdje oko 200 ljudi prijavilo se na zavod, s tim da je neki 100 ljudi ima pravo na novčanu naknadu, znači da su bili u radnom odnosu više od 3 mjeseca, a 100 ih nema. Ovo se nadovezuje na ovo što je Zvana pitao. Ljudi sad zanima što učiniti s problemima koji će doći vezano uz gospodarstvo. Je li vlada Herceg-Bosanske županije donijela nekakve mjere za pomoć i spas gospodarstva nakon što prođe koronavirus i koje su to mjere, ako ste ih donijeli, ako niste, šta se čini? Zahvaljujem. Znači, ne znam koliko ste upratili, mi smo prošli tjedan, točnije u petak, održali sastanak sa našim gospodarstvenicama sa područja Herceg-Bosanske županije,
znači onim uvjetima koji dopuštaju u ovom trenutku. I ono što ću vam sad reći, znači zaključak je bio da mi sad trenutno u proračunu važećim, znači bez rebalansa, važećem proračunu koji je usvojen kraj trećeg mjeseca, imamo na raspolaganju određena financijska sredstva. Zatražili smo od mjerodavne institucije, znači porezne uprave, da nam dostave podatke vezano za treći mjesec, znači koliko je ljudi bio prijavljeno, kako je stanje, i ta sredstva smo odlučili pomoći našim gospodarstvenicima, znači za 15 dana u mjesecu ožujku. Budući da su mjere počele donositi se nekada polovicu mjeseca ožujka, pomoćemo našim gospodarstvenicima tako što ćemo taj iznos podijeliti za 15 dana za treći mjesec. Što se tiče dalje, četvrti mjesec, peti i sve ovo vrijeme trajanja pandemije, Vlada je dala punu podršku našim gospodarstvenicima i stojimo iza gospodarstvenika i pomoći im. Jer u 2020. godini imamo samo dva cilja. Prvi nam je cilj da sačuvamo ljudske živote, da dobijemo ovu bitku sa koronavirusom, a broj dva da pomognemo našim gospodarstvenicima da zadrže ljude na radnim mjestima, da ne dajemo otkaza. Znači, ovih dana očekujemo da dođu podaci iz Federalne porezne uprave, da Ministarstvo gospodarstva obradi i da taj iznos koji već imamo, znači ponavljam, koji već imamo u proračunu bez rebalansa, da podijelimo našim gospodarstvenicima tu. Imam informaciju da je dva puta, ne znam točno tko, predlagao vladi konkretne mjere za gospodarstvo i da to na vladi nije prošlo. Koliko je to točno? Znači, nije to točno. Mi smo na vladi o tome i raspravljali, zadužili smo Ministarstvo gospodarstva da kontaktira sve naše gospodarstvenike područja županije koliko može stupiti u kontakte, da im se pošalje e-mail. Oni su manje više, znači konkretno udruga gospodarstvenika sa područja Tomislavgrada, jer mi sam imamo jednu udrugu što se tiče županije, to je područje Tomislavgrada, su dostavili konkretne mjere. Gospodarstvenici sa područja grada Livna su također dostavili te mjere. Kad smo skupili te mjere, skupa smo sjeli i raspravljali smo o tome. Znači, to je bilo u petak na tom sastanku koji smo održali sa gospodarstvenicima. Lijana, može jedno pitanje? Može. Vama kao vještenci, je li logično to da oni za koje je utvrđeno da su zaraženi koronavirusom se nalaze uglavnom na kućnom liječenju? Oni za koje se tek sumnja da bi mogli biti zaraženi, da se nalaze u karanteni, to 28 dana. To su neke nelogičnosti, znači, ali što se tiče oboljelih od koronavirusa, znači mi pratimo preporuke struke, odnosno smjernice Svjetske zdravstvene organizacije. Kapaciteti bolnički nigdje, pa i kod nas, nisu takvi, znači da bismo sve asimptomatske i lake slučajeve liječili u bolnici. Tako da je, evo, takva praksa nije samo kod nas, nego je takva praksa u svim zemljama u okruženju. Što se tiče karantena od 28 dana, to je naredba kriznog stožera civilne zaštite, po meni osobno je također nelogična, jer to su potencijalno zdravi ljudi, znači to su putnici koji dolaze iz zemalja u riziku, ali ta odredba po meni, kao epidemiologu, bi imala smisla da se donijela prije mjesec dana. Znači, kada smo mi na našoj županiji očekivali veliki broj ljudi, što je se u biti i dogodilo, mi smo imali skoro 800 prelazaka granica, te ljude staviti pod kontrolu, odnosno staviti ih u određeni vid karantena, jer su dolazili iz rizičnih država u kojima je koronavirus već detektiran, a kod nas ga nije bilo. U tom segmentu ima logike i znači bilo bi dobro. Sad u ovom trenutku, kada je prelazaka puno manje, kada su većina ljudi koji su došli već skoro izišli iz samoizolacije, po meni nema smisla, ali mi smo jučer, ministrica i ja, znači u suglasnosti sa ministarstvima zdravstva drugih županija i federalnim zavodima za javno zdravstvo, znači tu je struka, dala svoje mišljenje, uputili smo prijedlog, znači to nije sad samo moje mišljenje naše ministrice, nego mišljenje i drugih, da je ta odluka neprovodiva, da nema smisla, dali smo jedan svoj osvrt i predložili smo druge mjere, znači vraćanje na staro koje podrazumijeva
treba samoizolaciju od 14 dana u kući, a ne u karantenima tipa hotela ili dvorana. I evo, čekamo sada da vidimo da li će se naredba od 10. ovog mjeseca u toj stavci promijeniti.